Pozdrav, ovdje je Spektrum Matija i danas pred nama ima ovaj predivni plavi Opel Grenland iz 2018. godine sa 1.6 dizelskim motorom snagom od 88 kW. Kao što vidite, auto je u odličnom stanju, nema nikakvih tragova oštećenja niti tragova udubina na karoseriji. Isto tako, prošli smo ga s uređajem za mjerenje debljine laka te utvrdili da je sve u tvorničkom stanju. Sad ću vam pokazati kako to izgleda u praksi. Evo, znači sve do 150 mikrona je tvornički lak. Od opreme izvana istaknuo bi vam, imamo prednja LED svjetla, prednje maglenke, prednje parking senzore i prednju parking kameru. Imamo ove lijepe alu felge, stražna tonirana stakla te krovne nosače, a u dostragu imamo stražna LED svjetla, stražne parking senzore i stražnu parking kameru. Isto tako kao i za očekivati, ovaj auto je dosta prostran. Evo sad ću vam pokazati prtljažnik da se uvjerite i sami. Imamo električno otvaranje i zatvaranje prtljažnika, kao što možete vidjeti ovdje. Ovdje ispod nam se nalazi rezervni kupatni kotač, znači nije pune dimenzije. Kao što vidite, imamo puno prostora i naravno stražna klupa je preklopna. Evo sad ću vam demonstrirati. No, prije toga bih napomenuo da ovdje imamo stražnje grijače sjedala te dodatni USB priključak. Isto tako ovdje imamo naslon za ruke. Evo, može se ovako sklopiti. I ovdje imamo sjedala. Dok spustimo, dobijemo ovako sve u jednoj ravnini. Sad ću vam pokazati kako auto radi. Isto tako, auto ima keyless, znači ako dođete sa ključem blizu, možete samo staviti ruku na kvaku i otključit će se. Auto ima za svoje godište prođenih samo 66.677 km. A isto tako, prošli smo ga s uređajem za dijagnostiku te utvrdili da je sve u redu, znači dijagnostika je čista. Ovdje dopreme bih istaknuo, imamo navigaciju, isto tako i dodirni ekran i naravno imamo hands-free i Android i Apple CarPlay. Ovdje imamo dvoznosku automatsku klimu, evo kao što možete vidjeti. Isto tako imamo grijanje prednjih sjedala. Te imamo dodatni USB priključak. Ovdje imamo opciju grijanje volana, isto tako i tempomat. Imamo automatska svjetla, znači svjetla se automatski pale, isto tako i duge. I automatsko paljenje brisača. Svi porizači prozora su na struju, isto tako i vanjska glava koja su sklopljena na struju i u njima imamo side assist koji nam pomaže pri tome ako nam neko dođe iz mrtvoga kuta pa nas auto pozori. Auto će danas biti oglašeno na našoj Nestar platformi gdje možete vidjeti i dogovoriti za probnu vožnju na kojoj dolazimo mi kao neinspektori. Pa se tamo vidimo. Pozdrav!